Poštovani gledatelji, dobro večer u još jednoj uzavrnoj točki Trend televizije. Dan je uoči svih svetih blagdana kada se katolici kršćanski svijet s pijetetom prisjeća svojih najmilijih pokojnih. Već smo ovih dana uredili posljednja počivališta, grobove kupljeno je cvijeće, već smo i zapalili pokoju svijeću ili lampion. Ali kad se pogledaju raskošni aranžmani od svježeg rezanog cvijeća, čije su cijene od 300, čak i 400 kuna, napomenimo da se može kupiti lončanica cvijeća za 30 ili 40. Istodobno, na grobljima uglavnom prevladavaju mramorni spomenici, a nisu rijetki ni pravi mauzoleji koji ukazuju na status pokojnika i njegovih najbližih koji su ga podignuli. A makar za blagdan svih svetih, duša pokojnih morala biti jednako vrednovana i među nama ljudima, na onome svijetu prosudu o njima daje dragi Bog. A je li to tako, odgovor na ta pitanja i na toj temi i o toj temi iz vjerskog i svjetovnog života i promišljanja blagdana svih svijetih ćemo dobiti od našeg večerašnjeg gosta. To je župnik župe u Lasinji, veličasni Danko Bizjak. Još jedan put, dobra večer, vaš časni. Dobra večer i vama i vašim gledateljima. Evo, nismo ovako uokvirili taj početak, ali dajte nam se malo predstavite, vi ste, koliko ste dugo vi župnik u Lasinji? Evo, župnik u Lasinji sam 2 mjeseca, zaređen sam prije 4 mjeseca, 24.6. na blagdan rođenja svetog Ivana Krstitelja. Gdje? U Sisačkoj katedrali, svećenik sam Sisačke biskupije. Inače, evo, kad već se predstavljam, 2.11. na dušni dan punim 30 godina, dolazim iz jednog malog sela u zapadnoj Slavoniji, Zapolje, blizu Nove Gradiške. Ajmo reći, selo je smješteno baš na ovoj autocesti prema Slavonskom Brodu. Znači, Slavonski Brod je blizu, Požega i blizu. Evo, Slavonac koji se sad nalazi u ovome pokupskom kraju. No, gdje ste studirali? Jeste neku specijalizaciju imali u sklopu studija? Nisam imao nikakvu specijalizaciju u sklopu studija. Studirao sam u Rijeci. Znači, tamo sam bio jedno vrijeme kandidat Riječke nadbiskupije, da bi kasnije prešao u Sisačku. Završio sam školovanje u Rijeci, diplomirao u Rijeci. Ajmo reći da sam proveo dobar dio svoga života dole, na Kvarneru. A vi ste sada župnik u Lasinji, ta župa, to je Svetog Ante Padovanskog. Ali dajte recite, to je dosta ovako dugi naziv, ono, malo ga je teže zapamtiti. I imate novu prekrasnu crkvu, a staru crkvu su četnici odmah početkom rata najprije razorili, pa onda i do temelja spalili. Točno. Župa je da je malo specifična što se tiče samoga naziva. Znači, stara crkva je bila posvećena svetom Antunu Padovanskom i župa se prije zvala župa svetog Antuna Padovanskoga. Kak je došao rat, crkva i cijeli, ajmo reći, taj lasinjsko to područje bilo pod okupacijom Srbije, koja je to sve sravnila sa zemljom. Crkva je srušena do temelja, nije ostalo ništa. I onda je dobrotom njemačke, mislim, štutgarske biskupije ili Rosenburg, ne znam sad točno, jer prekratko sam da bi znao koji sad pomogu u izgradnji crkve. Uglavnom, nova crkva je sagrađena. I ona je posvećena blaženoj djevici Mariji, kraljici mučenika, u spomen svih tih žrtava koje su pale na tom lasinskom području za početka Prvog svjetskog rata, za Drugog svjetskog rata, za Domovinskog rata, i na taj način se htjelo odat jedno poštovanje svim tim žrtvama, i zato naša župa sadrži, ajmo reći, dva titulara u svome nazivu, i kad vi lupite pečat, to stvarno izgleda, evo, ovako dugačko, ali sve ima, evo, svoju neku povijest i važnost zašto je to tako kako je.
Koliko imate vjernika, odnosno stanovnika, što rade, od čega se živi u Lasinji? Vjernika imamo otprilike, mislim stanovnika, općina broji oko 1400 do 1500. Ljudi obično rade u Jamnici ili u Zagrebu, Karlovcu ili imaju nekakve svoje privatne biznise. Tamo je blizu i ta metalna industrija Koning u Pisarovini. Ljudi su, mislim koliko ja onako vidim iz svoje perspektive, svi zaposleni, zadovoljni sa svojim poslom, nema iseljavanja, vole ostati u svom mjestu. Ta evo, to bi bilo što se tiče broja župljana. A ono, govori se živa crkva, dakle, dolazak na mise i to, kako to izgleda? Pa je, mogu reći da, živa crkva, to smo mi, ljudi, crkvu ne čine zidovi, građevine, jer evo, u Francuskoj se crkve prodaju, crkve se ruše, jer je nema smisla održavati nekakvu zgradu, skupo je, a vi nemate ljudi. Evo, mogu se pohvaliti, a i zahvaliti bivšem župniku Stjepanu Bradici, koji je puno uložio napora da ta župna zajednica živi jednim duhom, da joj je stalo do crkve, do vjere, jer vjera sama po sebi ima određenu ulogu u našem životu. Znači, vjera ima ulogu da čovjeku da snagu za one teške trenutke u kojima se on nađe, da on to može prebroditi. I to je uloga vjere. Uloga vjere nije da nas štiti od križeva, od problema, od svega ovoga što normalnog, što čovjeka u životu može snaći, tragedije, bilo čega. Vjera ima ulogu da nama pomogne, da nam da snagu da te stvari prebrodimo. I u tom kontekstu mogu reći evo da župa u Lasinji je dosta živa, dosta aktivna. Po mojim procjenama, evo, više od 1/3 ljudi dolazi na svetu misu. Redovito. Možemo reći da je to i utjecaj određene tradicije. I ne možemo možda sad reći da su to sve sad neki pravi vjernici uzorni, ali opet na neki način čovjek tamo osjeća potrebu da mu je tamo mjesto u nedjelju na toj svetoj misi. I to opet ima svoju određenu važnost. Ne moramo mi u početku odmah sve razumjeti. Znači, dovoljno je da, evo, vi svojim primjerom potaknete svoje bližnje, svoju djecu. Možda vi ništa ne čujete na svetoj misi, možda ništa ne zapamtite. Nije bitno to. Bitno je da vi želite biti blizu Boga, da vi želite Boga u svom životu. I već taj jedan trud, napor je hvale vrijedan. Tako da mogu reći, što se tiče Lasinje, da je to jako dobar prosjek i jedan prosjek iznad ostalih. Ima dosta mladih ministranata koji, ajmo reći, jako lijepo obavljaju svoju službu. I znaju puno više nego, ajmo reći, neki bogoslovi kad dođu u bogosloviju, jer ta djeca su, evo, naučena da znaju vrtiti misal, da znaju dijelove mise, jednostavno ih to zanima, a sve je to zasluga bivšeg župnika i na tom sad temelju treba i dalje nastaviti raditi. Da, od velečasnog Bradice, jer bilo bi šteta da sad to stane, da se to zapusti, jer evo, da mojim nemarom, ljenošću, evo, ja ne nastavim taj utabani put kojim je on išao 45 godina i ostavio, eto, puno lijepoga u toj župi. U sklopu crkve, odnosno crkve, se drži i samostan, kako se zove, samo nakratko, da vidimo taj, tu cjelinu Lasinskoj, ali... Da, je, imamo evo tu milost da u Lasinji djeluju, odnosno da su tamo žive časne sestre, kćeri srca Isusova, to je jedan klauzurni red, zatvoreni red. Te časne sestre su došle u Lasinju iza rata.
Blaženi Alojzije Stepinac je htio da te sestre budu u njegovoj nadbiskupiji, da mole, evo, za biskupiju. One su inače porijeklom iz Francuske i za vrijeme komunizma se to nije moglo dogoditi da sestre dođu. I onda je početak krenuo jako skroman iza rata. Došle su tri sestre, malo po malo sagradio se jedan samostan, samostanska crkva, jedno ovako lijepo zdanje. Znači, te sestre možemo usporediti sa Klarisama, sa Karmelićankama, znači jedan zatvoreni red, kontemplativan, gdje je, evo, prisutno non stop klanjanje, gdje sestre imaju tu pobožnost prema presvetoj Euharistiji i imaju, ajmo reći, taj svoj apostolat molitve, koje, mislim, i taj samostan je jedno veliko bogatstvo, ne sam za Lasinju, nek za cijeli ovaj kraj. Ja ću sad samo ovdje ovak jednu malu, ono, nije to pitanje, nego sjećam se da je prije nekoliko godina ili prije nekog vremena, ne znam točno, mislim, kako može se taj sklad poremetiti da je jedan doseljenik koji je tamo kupio kuću, da je tužio crkvu da crkvena zvona zvone preglasno. Ne znam, je li to došlo do vas? Je, došlo. Ali, inače, tu crkvena zvona zvone, ne znam, skoro tisućljeće od kad postoji župa. Gledajte, mislim, šta da vam kažem. Činjenica da je moja soba odmah do zvonika. Ali evo, ja ne znam, kak zaspem, odmah jusnem. Jednostavno, u početku sam par puta čuo ta zvona. I ona meni tule odmah ispod prozora. Ali jednostavno tak lijepo spavam da ja to ne čujem ništa. Čujem sam svoj alarm na mobitelu. Vjerovatno, tim ljudima to smeta. Ali, mislim, što sad učinit? Malo je to, nekima je opet drago da zvone, nekima nije. Mislim da bi se tu opet trebalo gledat veće dobro. Ma upravo sam to htio reći, da ono, što znači onaj nekakav katolički crkveni odgoj, je li, da je, dakle, sve usklađeno od zvonjave crkve pa do odlaska u crkvu i tako dalje. Neko više, neko manje, naravno, je tako. No. Da, ali treba uvijek imati razumijevanja i za te ljude i treba uvijek naći neko rješenje. Najlakše se je posvađati. Ali ono što je naše, ajmo reći, kršćansko, pa to trebalo biti naći nekakav dijalog, nekakav zajednički jezik. A ne sad, možemo reći, ne znam ja sad koji tud u pravu. Je li tud bio u pravu bivši župnik, jer su u pravu oni? To je nebitno za mene osobno. Treba krenuti iz početka, vidjeti, ajmo reći, što se može učiniti. Ne treba sad više biti nekakve zle krvi. Što je bilo, bilo je. Trebamo uvijek gledati naprijed. Ne možemo nekak živjeti uvijek u prošlosti. Treba živjeti u sadašnjosti sa pogledom na budućnost. Ako treba i oprostiti, pa mislim da je to temeljno ono, ajmo reći, u našem kršćanskom pozivu, i da oprostimo. Ako smo mi pogriješili, da oni nama oproste, ako su oni, da mi njima, i da opet dođe do neke suradnje, jer smatram da postoje puno važnije stvari od jednih zvona. Jer sad, ne znam, glasno su zvone ili neglasno, to je sad. Dobro, moram reći da je slično bilo i u Karlovcu, ali to je u Karlovcu riješeno promptno, ne? I nije bilo više pitanja problema sa zvonjavom, nego idemo malo na aktualnije stvari. Sad smo se malo upoznali pobliže i sa vama i sa vašom župom, makar Lasinja je stara, tradicionalna župa. Sutra je blagdan svih svetih. Molim vas da, ja znam da idem na groblje i cvijeće nosim i tako dalje, od kad znam za sebe, ali, znači, ono, još kao mali klinac, pa i svi mi zapravo znamo, to su svi sveti ili svi sveti, kajkavci kažu i tako dalje. No, dajte nam ipak malo onu duhovnu stranu objasnite, jer nekako imamo osjećaj da je to mehanički pristup, evo, tom danu.
A gledajte, ko što ste vi rekli u uvodniku kad ste najavljivali taj blagdan svih svetih, problem je u tome, oprostite mi, moram vam to reći, da ste i vi napravili isto tu jednu grešku, što treba razlikovati blagdan svih svetih od dušnog dana. Blagdan svih svetih nije dan mrtvih, to nije dan svih vjernih pokojnih. Znači, blagdan svih svetih je odvojen od dušnog dana. Samo evo šta se dešava. Na blagdan svih svetih je neradni dan u Republici Hrvatskoj. I onda mnogi ljudi iskoriste taj dan za posjet grobljima. A to bi sve trebalo, odnosno to se sve radi na dušni dan, jer dušni dan je u stvari kad mi idemo, kad bi trebali ići na groblje. Na blagdan svih svetih mi obilježavamo, znači, sve one svece koje znamo i one koje ne znamo. Na neki način slavimo blagdan, evo, ljudske plemenitosti, ljudske dobrote, ljubavi, recimo, što su mnogi ljudi, pogotovo ti neznani sveci, činili dobro u svome životu. I to je smisao blagdana svih svetih, je da gledamo ono plemenito u ljudima, ono dobro, jer više se povodimo za tim lošim primjerima. Uvijek ti zločesti nekak dođu. Isplivaju. Da, u prvi plan. Doći im sad nešto dobro, što je čovjek učinio, to uvijek ostane u drugom planu, jer to nije vijest. To nije zanimljivo. Sad, vi ste pomogli nekome, evo, šta znam, u njegovom problemu, jer je možda, evo, obitelj je gladna za Božić, pa ste vi, evo, od sebe odvojili jedan određeni novac i kupili im da i oni mogu dostojanstveno proslaviti taj Božić. To nije tolika vijest koliko će biti vijest da je onaj netko šesti pronevjerio nekakav novac u nekakvoj državnoj instituciji. Znači, dobro se uvijek nekak stavlja na stranu. Odnosno, da, na stranu, dok ono loše isplivljava van. Ovaj blagdan nam želi reći da ima puno više dobrih ljudi. Da ima puno više plemenitih ljudi od onih koji su loši. I na taj smisao nas ovaj blagdan upućuje. To nam Isus želi reći. Želi reći, evo, kak se njegova pobjeda nad smrću, njegovo uskrsnuće proslavilo u mnogim ljudima. Kako su mnogi ljudi, evo, promijenili svoje srce. To je bit blagdana svih svetih. Evo, kada mi obilježavamo, evo, sve svete. Sama riječ, svi sveti. Naime, ja sam razdvojio to pitanje dušnog dana. Naime, moje, nakon ovog pitanja o svim svetima, iduće pitanje je bilo, preko sutra, u četvrtak, je dušni dan, po svojoj suštini i važnosti ispred svih svetih. U narodu je to obrnuto, dakle, to ste vi sad tu elaborirali, ali dajte li pojasnite baš taj dušni dan. Ja znam da je na groblju kod Velikog križa redovito misa u Rečici. Ali mislim da je tako i na svim grobljima. Ali zašto je dušni dan zapravo taj pravi, suštinski odavanje, ja bih rekao, počasti našim pokojnima, najmilijima, ali i svima koje je crkva, jel, uzdigla na oltar? Da, dobro. Evo, dušni dan, znači, ili spomen svih vjernih mrtvih, je dan kada se mi sjećamo svojih dragih pokojnih. I evo, kada bi taj dan trebali iskoristiti u prvom planu da molimo za svoje pokojne. Evo, ova dva blagdana su jedan za drugim. Prvi blagdan obilježavamo, slavimo nebesku crkvu. Dušni dan je kada razmišljamo o crkvi koja je u čistilištu. A treća smo crkva mi, putujuća, hodočasnička. Živa crkva. Da, crkva koja ide prema ovoj nebeskoj crkvi. Znači, postoji raj, postoji čistilište i postojimo mi kao treća crkva koja je na tome putu ka nebeskoj crkvi, proslavljenoj crkvi. I sada taj dolazi dušni dan gdje crkva potiče vjernike da mole za svoje pokojne. I to nam govore i djela milosrđa, da molimo za žive i pokojne. Samo što se taj onda blagdan pretvara u jedan
komercijalni blagdan gdje se ljudi natječu koji će grob biti nakićen sa više tih lampaša, sa ljepšim cvijećem i gdje se možda premalo govori koji je pravi smisao. Znači, smisao je ta jedna molitva. Smisao je jedna zahvalnost. Recimo, kad vi idete posjetiti grob svojih roditelja, koji s vama dali život? Koji su vas oškolovali? Koji su vam pomagali u vašim teškim trenucima? Pa šta nije onda u redu pomoliti se za njihovu dušu, evo, koja se možda još uvijek nalazi u čistilištu, koja se čisti, koja je na putu da se susretne sa nebeskim ocem, a mi realno nemamo ništa vrijednije dati našim pokojnicima osim naše molitve, platiti jednu svetu misu, prikazati za njihove duše, jer realno kad gledamo šta tome našem dragom pokojnom znači ako na tom groblju ima 15 lampiona, ako ima najljepše cvijeće, to je više nama znači. I nekak je to više... Našoj osobnoj taštini prema vana. Točno. Samom pokojniku to ništa ne pomaže. A ono što se ne vidi, to kao da ovo društvo jednostavno ne cijeni. Znači, da ljudi će misliti da vi manje držite do svog pokojnika ako vaš grob nije nakićen ili prekićen ili ako to ne prelazi u jedan kič. Niko ne pita vas za vaše unutarnje osjećaje. Niko neće reći, e pa gledaj... Josip je bio na vječnom počivalištu svojih roditelja sat vremena, vjerovatno je molio za njih, da, kak je lijepo da on ima tu jednu zahvalnost za svoje roditelje o koji su mu puno tog dali u životu. Što nije to lijepo? Kad imamo to uvjerenje da mi svojom molitvom pomažemo našim pokojnicima, a moramo reći da i svi ti naši pokojnici su na neki način naši zaštitnici, naši anđeli, koji, ja vjerujem, mole i za nas. A to se sve stavlja u drugi plan i pretvara se u nešto drugo. Pa mi na taj dušni dan trebali isto promišljati o svojoj smrtnosti. Trebali promišljati o svom životu. Gdje idemo? Kako živimo? Da razmišljamo, pa i ja će jedan put umrijeti, pa i ja će jedan put stati pred Božje lice. Šta će reći? Mislim, hoću li ići u raj, čistilište? Znači, to su jedna pitanja i ovi dani koji nas pozivaju na to promišljanje. Pa isto i svi sveti. Pa kako ja živim svoj život? Pa jel se ja trudim biti svet? Jel se ja trudim... implementirati u svoj život ono što Krist naučava, da ljubim Boga, da ljubim bližnjega, da činim zlatno pravilo, sve što želite da ljudi čine vama, činite i vi njima, u tome je sav zakon i proroci, ili u negativnom obliku gdje u knjizi Tobije 4.16 se spominje što ne želiš da drugi učini tebi, nemoj niti njemu. Te stvari, ova zlatna pravila nemaju veze sa vjerom. Znači, to je nešto, ako ti ne želiš da tebi neko učini zlo, nemoj niti drugome. Ne moramo biti vjernici da bi živili neka, ajmo reći, prirodna načela moralnog zakona koja su svima nama. Ali umjesto da razmišljamo o tim blagdanima, mi idemo na jednu drugu stranu gdje se, danas je bitno kako ćemo se obući za Halloween, za Noć vještica. Dobro, što je taj Halloween? Pa Noć vještica, dobro, je li ti to ovo, a poganski blagdani, a poganski običaji. Evo, a kako to baš na ovaj dan, mislim? Pa upravo, pa gledajte, za Božić kak Djed Mraz. Da. Znači, marketing Coca-Cola. Znači, Halloween je isto nečiji marketing gdje se ljude žele odvući od ovih stvari, da mi promišljamo, da mi promišljamo o svetosti našeg života, da mi promišljamo o svecima, uzorima, idealima, da promišljamo o svojoj smrti, o svojim dragim pokojnicima, o zahvalnosti, o molitvi. Pa puno je lakše ići nekim otporom, linijom manjeg otpora, gdje, ne moramo se previše naprezati, gdje nam se sve servira, potrošačko društvo, izađi van, zabavi se, proslavi taj, ne znam nija što. Kažem, malo sam čitao o tom Halloweenu, ali
mislim, bit sama, bit je ispraznost. Ne razumije se, ali ispraznost. Da, naime, vi se prije nek sam ja i postavio to pitanje, objasnili zapravo, a što me je ponukalo da i to pitam, dosta sam, nažalost, u Karlovcu često u prilici da vidim ljude kako čeprkaju po kontejnerima za smeće. I sad, ono što prije emisije sam govorio, ali radi gledatelja ću kratko ponoviti, uočio sam jednu ženu sa curicom, jedan kontejner ispod moje zgrade i sad sam mislio da ona traži samo boce ove plastične koje onda prodaje ili zaradi, dobije se neka kuna za kruh. Onda sam vidio da je znala izvući vrećicu one u trgovački centara i da onda ovako nešto čeprka ponutra i onda ruku u vrećicu i vidim da uzima nešto iz te vrećice. Znači, ostatke nečije hrane što je netko bacio u smeće. Dakle, to ja bih rekao da je to dno dna, ali nas koji to možemo promatrati onako bez nekakvog sažaljenja ili bez da si promislimo je li trebamo mi malo takvim ljudima pomoći. Pa sigurno da trebamo pomoći i da treba imati osjećaje za takve ljude i nekad nešto otkinuti i od sebe. Ali evo, mislim da generalno vi i ja smo mali ljudi u tom cijelom sistemu da bi mi nešto više mogli promijeniti. Važno je krenuti od sebe. Da svatko krene od sebe. Jer ono što smo isto pričali, jedan čovjek mijenja svijet. Ne mogu ja kao svećenik mijenjati druge ljude. Znači, Bog je taj koji mijenja. Jedino kog mogu promijeniti sam ja. Jedino sebe imam moć nad sobom. Ne mogu ja od vas na silu, ne znam, nešto napraviti, bilo što, nekakva suvjetovati na neku promjenu. Važno je da svatko krene od sebe. Da svatko ima empatije za takve stvari. Naravno, bilo bi lijepo kad bi ljudi koji su privatnici, koji imaju razne firme, koji su bogati, da malo više razmisle o tim drugim ljudima. Da si polazi od situacije, ok, meni je dobro, meni je lijepo u životu. Pa zašto ja ne bi učinio da i moj radnik dostojanstveno živi, da i njemu bude lijepo. Ali danas je dosta na snazi taj egoizam, ta sebičnost i nikad dost ovo pohlepa. Umjesto da se nekak učini, pa ne znam, naša radost i sreća se umnaža kad je dijelimo s drugima. Znači, ona ide, znači ona se eksponencijalno raste. A kad se mi zatvaramo u sebe, mi se onda osiromašujemo. Pa svi ti ljudi koji imaju i više nek što trebaju, na kraju se sami razočaraju u život i krenu nekim, hajmo reći, lošim stazama, kocka, droga, isprazno samoubojstvo. Nema tu neke velike sreće. Da li, odnosno, je li crkva može učiniti nešto više? Pa ja mislim da se uvijek može nešto više učiniti. Pa ne možemo se zadovoljiti sa postojećim stanjem i reći da, evo, to i to. Ne možemo pomoći. Da, naravno da nije poslanje crkve da rješava problem gladi u svijetu, socijalne tematike. To je, ajmo reći, primarna zadaća jedne države. Ali mi smo tu odgovorni kao članovi te određene države da pomažemo koliko mi možemo. Jer ovo što smo rekli, mi smo članovi crkve. Nije crkva zid. I mislim da je važno da mi ko društvo jednostavno to svaki pojedinac ne tolerira. Jednostavno da se mi borimo pojedinačno protiv toga. I tak mijenjamo situaciju. Ako ja neću sa mirom gledat tu ženu, ako vi nećete sa mirom gledat tu situaciju, ako naši gledatelji neće sa mirom gledat, onda se mijenja. Ne možemo mi očekivati od Vlade Republike Hrvatske da će ona nešto promijeniti, da će ona riješiti taj problem. Znači, mi moramo biti ti od kojih će promjena krenuti. Pa kad gledamo jednu majku Tereziju u Kalkuti, znači, upravo s takvom sirotinom. Nije ona sad došla tamo pred Vladu i rekla, gledajte, tamo vam ljudi umiru u nehumanim uvjetima, pa to nije dostojanstveno čovjeka. Pa ni ona pričala. Ona je pričala svojim djelima. Tak i mi više, možda, koji smo bliže crkvi,
koji malo bolje poznajemo nauk Isusov, evanđelje, trebali manje pričat, a više djelovat u granicama svojih mogućnosti. Koliko možete, makar u trenucima kad to vidiš. Ja mislim da je i to već velik napredak. Naime, nasuprot te groteske, ja bih to nazvao tu situaciju, a doista to, nažalost, nekoliko puta sam vidio tu situaciju, ali nasuprot te groteske imamo, pa ja bih rekao da su to i milijuni eura u mramoru na grobljima, to su sve ljepši spomenici, pa ima i čak pravih mauzoleja. To ne samo da neko bi možda povezao samo s Karlovcem, ja sam to vidio i na drugim grobljima. Da sad ne spominjem neka mjesta. Dakle, to je zapravo na tragu toga te nekritičnosti. Mislim da smo dosta objasnili u to, ali ako hoćete možete još koju rečenicu. Što da vam kažem, kad naše društvo isto ko da je dosta površno. Znači, susjed je kupio novi auto, pa moram i ja kupiti novi auto. Pa kako ću ja sad imat loši? Pa susjed je napravio grobnicu, pa moram i ja. I onda idemo iz jedne stvari u drugu stvar i na kraju krajeva ne ulažemo u ono što je bitno. Roditelji, ajmo reći, zapostavljaju školovanje svoje djece, zapostavljaju da provode više vremena s njima, jer kako ću ja provoditi, odnosno kako ćete vi provoditi vrijeme sa svojom djecom ako morate rad, da možete ovu grobnicu, da možete ono. Mislim da je to isto jedno šire pitanje, što je u stvari tu ono esencijalno bitno, važno u tom cijelom slučaju. Možda ponekad stavljamo naglaske na totalno nevažne stvari, možda jako... A ne vidimo... Pa mislim da su to ljudski obziri. Generalno to su ljudski obziri kad se mi bojimo šta će drugi razmišljati o nama, kako ćemo se mi prezentirati svijesti toga dotičnoga. A na kraju krajeva svakom treba živjeti svoj život i ne bi mu toliko trebalo biti važno što će onaj drugi misliti o njemu ako on nema ovu. Ono, po mom mišljenju, trebalo bi nam biti važno što će dragi Bog misliti o nama i o našem životu. I da se mi trudimo biti, ajmo reći, dobri, plemeniti, ovo što i je taj blagdan svih svetih, koji nas poziva na tu svetost, koji nam doziva u pamet da sveci nisu to bili neki nadljudi, nama nedostižni. Možda se izgubio taj pravi pojam svetosti i njegovog značenja. Možda je to danas sve u nekakvom kalupu gdje mi svece smatramo bezgrešnim ljudima, ljudima bez mane, sveci koji su ti drveni kipovi na našim oltarima, u našim crkvama. To nije svetost prve crkve, to nije svetost prvih stoljeća. Kad mi uzmemo, na primjer, jednog svetog Augustina, jednog svetog Jeronima, koji su imali jako buran život, život pun uspona i padova, i koji su na kraju krajeva shvatili svoje slabosti i tražili Božju milost, milosrđe, njegov duh, da se bore sami sa sobom, da jednostavno i oni se trude popravit se, ali računaju na Božju pomoć. Kad gledamo tako stvari, mnogo ima svetih ljudi među nama. Samo to čovjek ne primjećuje. Pa što nije sveta? Za mene je sveta jedna majka koja je podigla 15 djece, koja je dala svoj život za tu obitelj, koja se je žrtvovala, ali danas, zašto bi ona bila sveta? Kao, pa nije ništa posebno činila. Pa nije sveci prvih stoljeća bili nekakvi čudotvorci, što ja znam. To su bili obični ljudi kao vi i ja, od krvi i mesa, koji su sam bili svjesni sebe, izgradili su svoju savjest, surađivali su sa Bogom i na taj način su išli putem do jednoga savršenstva. Tako da danas, znači, i sve se to nekak izgublo, i uvijek se tražu neka,
potrošačko društvo i... Ma da, nešto da, evo, da ne svijetli. Nešto mora biti neobično da bilo. U onim malim samozatajnim stvarima više se to ne prepoznaju, te vrline, ne gledaju se tak. Danas se, evo kad smo već na tom materijalnom, pa danas se čovjeka i procjenjuje na tom materijalnom. Koliko ima. Imaš, toliko vrijediš. Nažalost, to su da. Te stvari. Ali idemo malo sada i što se tiče ono, samoga u crkvi. Evo, ja sam ovako i po naravi pristalica tako, ne, modernih stvari da se dogodi u crkvi, da nije sve previše strogo po onim kutijicama posloženo. No, možda je mene i vrijeme pregazilo, ali kad sam vidio iz Vinkovaca na jednoj misi da se repalo, da se tamo nekako mi, dakle, taj modernizam, je li to dobro za crkvu ili nije? Je li će te na taj način više privući mladih na misu ili je to jedno pomodarstvo, kao što smo rekli, ovaj Halloween, jel? Pa ja, moje osobno mišljenje da je to jedan populizam koji jako brzo splasne. Jer kad vi gledate, ajmo reći... Naravno, evo, proste, evo, da govori, mediji su tome dali ono više nego misli. Točno. Da. Znači, u prvom planu uvijek treba biti tu Isus Krist. Naravno da crkva treba ići u korak sa modernim svijetom, sa tehnologijama, pa bilo bi čudno da smo sad mi nekak nazadni. Ajmo reći da sad župnici ne koriste laptop. Da. Pa mislim, to kosi sa zdravim razumom. Znači, imamo neke stvari koje su nam potrebne i u skladu s tim idemo napred. Ali opet ne treba ni pretjerivati, ići iz krajnosti u krajnost, jer svaka krajnost je loša. Treba naći jedan srednji put. To je Isusov put, to je onaj najteži put. Pa najlakše je danas čovjeku, ajmo reći ovako, imamo problem alkohola. Jedna krajnost je da ne piješ, a druga je krajnost da se non stop opijaš. A najteže je ići tim srednjim putem da ti znaš kad Njero. Trebaš popiti, kad treba stati, da je to ta jedna čašica. Znači, to je jako bitno, ali to je jako teško i tu treba čovjek biti i duhovno jak. I to ono čem treba težiti. Danas je sve stvar krajnosti. Idemo iz krajnosti u krajnost. Danas ili ću biti ovoga, šta ja znam, nevjernik, ili ću ići u klauzurni samostan zatvoreni. Znači, nije to problem, klauzurni samostan sam po sebi ima svoju važnost, ali danas ovaj srednji put je po meni najteži put. Bit baš, ajmo reći, časna sestra u svijetu, na župi. E tu sad već je to, traži se nekakav izlaz. Jer danas, kao što vidimo, sve manje smisla za žrtvu. Sve manje se neke stvari trpe. Pa kad vi gledate koliko je moja baka, djed, koliko je to jednostavno bili ljudi koji su mogli puno tog podnest, odšutiti, odtrpjeti. Danas nema tog više. Čim dođu prvi problemi, zaboravlja se da se i taj brak sklopio i pred Bogom i u dobru i u zlu i u zdravlju i u bolesti. Gotovo, ti se kockaš, ja to više ne mogu durati. Ok, možda i je to u redu. Ali uvijek treba naći nekakvo rješenje. Treba uvijek dati šansu, jednu, drugu, treću. Najlakše reći, evo imam problematičnog muža, alkoholičara, pa evo, to više tak ne Dignite ruke od svega. Da. Mislim da smo izgubili, generalno, pa i mi. I svi mi tražimo nekakav lakši put. Ali zato nas upravo ovakvi blagdani potiču da shvatimo da si sveci bili grešnici, da si oni činili grijehe, da svetac nije netko bez grijeha, ali da je svetac ta osoba koja se cijeli svoj život trudila biti bolja. Pa isto i kad dođemo na ispovjed, pa mi sad kada u kajanju kažemo da neću više griješiti. To je krivi prijevod. Svi mi znamo da ćeš opet pogriješiti, da ćeš sagriješiti, ali bit je u tome da ćeš se truditi da nećeš više griješiti, da ćeš se truditi da smanjiš
neke svoje loše navike. Bit je u trudu. A kad se mi trudimo, onda nam i Bog pomaže. Pa kaže na stara izreka, pomozi sam sebi, pa će ti i Bog pomoći. Ne, mislim, sveci, ne postaje se svet zato što ja želim biti svet. Evo, ja želim biti svet, pa evo, Bože, molim te da ja budem svet. Pa nećeš tako biti svet. Traži se tvoj angažman, tvoj trud, tvoja volja. Naravno, ne možeš svojim snagama, ali zato računaš na Božju pomoć da ti pomogne u tvojim slabostima. Imamo, dakle, za sve svete i za na došli dan, dakle, suština je zapravo u molitvi za duše pokojnih. Da. A sad ja bih ono ponovio opet, imali kad smo razgovarali prije ove emisije, recimo, blagopokojni kardinal Kuharić, on je imao dosta dugačke propovedi, ali zanimljivo da su one slušatelja, onoga koga je slušao, da su ga znali prikovati ono da je jednostavno plijenio pažnju i ja, evo, kod danas se sjećam jedne njegove ratne propovedi tu negde u Karlovcu, dosta često je dolazio u Karlovac, kada je rekao da je pitanje zapravo bilo njegovo, je li vaša obitelj moli? Da je, dakle, za sve to da bi se riješilo u jednoj iskrenoj molitvi i pokajanju. Što je sada s molitvom u obitelji, da ne kažemo šire? Ha, gledajte, molitva u obitelji je u krizi iz više razloga. Ja se sjećam, evo recimo, u mojoj obitelji se molilo. Znači, inicijator te molitve su bili djed i baka. I recimo, ja dolazim iz Slavonije, iz takve, ajmo reći, tradicionalne obitelji, gdje sam ja morao ići u crkvu. Znači, jednostavno, tata i mama kažu, evo, vi morate ići, a oni ne idu, ni svojim primjerom ne svjedoče. E onda kad sam se ja počeo bun, pa rekao, pa tata, pa ne ideš niti, pa zaš pišu i ja, onda on rekao, pa sine, evo, ne moraš ti ići u crkvu. Ako ti ne želiš ići u crkvu, ide, šetaj psa, jedan sad dok traje mis. Pa sam otišao jedan put, pa sam vidio da mi je bolje biti u crkvi ipak. Stvar je u tome to svjedočanstvo vjere. Da danas muškarac osjeća neku nelagodu kad moli. Osjeća kao nekakvu slabost. Ja idem u crkvu, pa sad ga onaj tam drugi, ja vid ga, on je mekan. To mu je kao slabost. Šta ja znam? Molitva za ručkom nedjeljnim. A meni je čudo da u mojoj obitelji mama započne tu molitvu, a ne otac. Zašto se to smatra nekom slabošću? Mi kad gledamo uzore, pa Isus Krist je bio pravi muškarac. Ajmo reći, na neki način, muškarčina, uzor svima nama. Pa imamo drugih uzora, svetog Josipa, znači koji je prihvatio Mariju, Isusa, znači koji je, ajmo reći, uzor očinstva. Znači, bez molitve, jednostavno, nema nekakvog napretka u obitelji. Možda čudno zvuči, ali molitva povezuje tu obitelj. Pa gledajte vi samo ovu stvar. Muž i žena, kad zajedno mole, pa to njihov brak oplemenjuje, jača, čini ga boljim. I kad dođu teški trenuci, pa ako vi idete spavati, a da svojoj ženi u krevetu ne kažete prije spavanja volim te, da joj ne stavite križić na čelo, da je blagoslovite, da je ne poljubite, da se ne pomolite makar slava Otcu s njom, pa to već sve onda malo pomalo se, ajmo reći, ljudi udaljuju, pa dođu problemi, pa ne znaju riješiti te probleme. Pa što nije lijepo biti jednu obitelj koja dolazi, evo, sa svim svojim članovima na nedjeljnu svetu misu? Upravo kad gdje se u obiteljima moli, tu se i razvija i ta kritička svijest i drugačiji pogled na svijet. Jednostavno, čovjek se oplemenjuje, uzdiže se iznad ove nekakve površnosti. Tu se onda rađa i duhovna zvanja i sve. Ja kažem, imao sam sreće primjer svojeg djeda i bake, gdje sam, ajmo reći, roditelji podržavali njih, ali nisu svojim primjerom svjedočili. Pa im postoje brojna istraživanja koja kažu, ako otac ide u crkvu, da će 80%
do 85% djece ići i dalje u crkvu. Slijediti ga. Da. Ako majka ide u crkvu, a otac ne ide, slijedit će 5%, samo 5%. Znači, svjedočanstvo majke, a mama ko mama. Ali kad mi izgubimo naše roditelja, posebno majku, tek onda shvatiš što ti je mama bila u životu. Uvijek se gleda oca, uvijek sin želi biti kao otac, želi ga slijediti u svemu. Ali kad otac da pravo svjedočanstvo vjere, zato je tu otac ta glava obitelja. Možemo reći da je žena vrat. Ne može se glava okretati bez vrata. Jedno je s drugim povezano. Ali mislim da očevi jako zanemaruju tu svoju ulogu. Pa evo ja gledam sad, evo prvopričasnici, češće će vam doći majka sa svojim djetetom. Ali djetetu jako puno znači otac. Znači primjer oca je od presudne važnosti. Pa ja gledam isto u svom životu. A nije to neka znanstvena fantastika. Želiš biti kao tata. Mislim, to uvijek gledaš oca kao uzora. Otac ti je kao onaj prvi, hajmo reći, Bog. Ali onda ti preko oca treba shvatiti da postoji netko iznad. I to ti otac treba usaditi. I tu je kriza te molitve u današnjem društvu i rijetke ste obitelji koje mole. Stvarno, rijetke, evo, i u listopadskim smo pobožnostima, evo, danas završavaju mjesec listopad. Koliko je ljudi, koliko obitelji molo kruncu kroz listopad? Ne znam. Da, ali nije li tome zapravo uzrok i kriza obitelji? Pazite, ako se lome koplja oko definicija obitelji, pa onda ako nam ovi ljevičari, da ne nazove, kako ih još ne zovemo ovi, sa onim šarenim zastavama, da su obitelj, ne znam, dva muškarca ili dvije žene i tako dalje, ali i općenito kriza obitelji, je li postoji? Toliko razvoda, recimo, u Hrvatskoj, znao sam taj statistički podatak, to je katastrofalno. Dakle, kriza obitelji onda donosi sve to drugo. Pa naravno da postoji kriza obitelji. Pa kad vi morate raditi od jutra do sutra, kad vi nemate vremena za svoju ženu, kad vi nemate vremena za svoju djecu, tako vas sistem stišće, taj materijalno potrošački, kad ste vi izgubili smisao da živite skromnije, kad ste non stop u nekom natjecanju, pa bolje je živjeti skromnije, a sretnije. Onda dolaze, šta ja znam, financijski problemi, ovi, oni. Naravno da onda dolazi do krize braka, do krize obitelji. Pa kad ćete, recimo, kada obitelji, ali ne znam, kak se prije moglo? Kad se živlo još siromašnije, skromnije. I više se radilo fizički. Vi danas gledajte, on želi imati jedno dijete. Zašto? Pa on isto želi neke stvari se priuštiti. Zašto on ne bi otišao, šta ja znam, na ovo putovanje, na ono, zašto on sebi ne bi kupio ovo, ono. Onda želi imati to jedno dijete, pa mu želi sve pružiti. Pa ne treba djetetu stvari. Ne možeš ti djeteta učiniti sretnim ako mu kupuješ razne stvari. Pa djeteta ćeš učiniti sretnim ako se ono ima s kim igrat. Znači, djetetu prava sreća i bogatstvo njegov brat, njegova sestra. Po mom mišljenju, kao Bog je trojstvo, Otac, Sin i Duh Sveti. Tak i u nekoj obitelji. Za mene je peteročlana obitelj nekakav minimum bi trebao biti. Gdje se dijete može pravilno razviti, gdje se može naučiti dijeliti stvari, gdje se može naučiti raznim tim vrlinama, nekad i oskudici, nekad i lijepim stvarima, to je, ajmo reći, nekakav početak. Jer vi gledajte, vi možete imati, evo, sina jedinca, na primjer, i sve ćete mu pružiti. I taj sin jedinac će vam se sa 18 godina, evo, zakucati sa novim BMW-om u zid i onda ćete vi sad do kraja svog života piti norma bele, krivt Boga, kak je to mogao dopustiti, jer je Bog kriv, uvijek je Bog kriv, nikad tu mi nismo krivi. Mi uvijek nam je Bog nešto dužan dati. Nemamo mi baš puno zahvalnosti, mi smo više nezahvalni, nek zahvalni. A što ljudi rade na svojoj sebičnosti i što to dovodi do nekih drugih stvari, mislim da postoje puno vrednije stvari koje se mogu
priuštiti svojoj djeci, da je puno veća radost kad su obitelji brojnije. A treba živjeti malo skromnije. Ne znam, za mene je glavna kriza tih obitelji pomanjkanje duhovnog i previše baziranje na materijama. Kriza i duha. Pa, naime, meni ta slika isto, to je u Karlovcu, koji je manji gradić u gradu Hrvatskoj, pa riječ je o našoj demografskoj katastrofalnoj hrvatskoj slici, ali kako to objasniti da dame, vidite, na desetke psića šetaju za vode na onoj špagici, uzici, ali što sam primijetio da to rade sada i muški, da šeću pse, ali nema djece. Teško je sad meni nešto pametno reći vama ili poručiti gledateljima kad imaš probleme u vlastite obitelji. Evo, moj brat se oženio, hvala Bogu na tom srednji, ja sam najstariji obitelj, imam dva brata. I sad ja onak isto pitam, pa brate, pa koliko bi ti volio imati djece? Pa razgovarao sam sa ženom, pa ona dvoje, pa ja bih htio troje, da makar evo koliko i nas. Pa ja pitam zašto ne petero, pa nisam ti ja stroj za rađanje. Pa ne, ali to je kad ti ne shvaćaš veličinu toga. Kad ti ne shvaćaš dubinu dara Božjega. Djeca s dar Božji, nisu djeca naša. U tom je problem. Što ljudi ne shvaćaju da ništa nije zaslužio u životu. Pa jer sam ja zaslužio što sam se rodio zdrav. Čim sam ja to zaslužio, a čim je zaslužio onaj koji se rodio bolestan. Sve što dobiješ u životu, dobivaš besplatno. Bog ti je to darovo. Nezasluženo, ništa nije zaslužio. I onda kad ti to Bog oduzme, onda je Bog loš. A nije Bog nama niš dužan dati. Sve primamo, od njegove ljubavi. I onda recimo, kad tak ljudi ne žele imati djecu, pa im Bog da, pa im uzme, a stara je ona židovska okrutna poslovica koja kaže da Bog imao, pa ne imao. I tako ti Bog da to dijete jedno, gdje ga ti želiš iz svojih sebičnih razloga, i onda ti ga uzme i onda ti se sve preokrene. Pa mislim da s djeca velik blagoslov, da je to jedno ispunjenje tog obiteljskog poziva, znači na koji taj, ajmo reći, čovjek u obitelji pozvan. Pa ne trebamo toliko gledat na sebe, ali opet ne treba biti ni opterećen da djetetu sve pružiš. Trebaš mu pružiti ono dostojanstveno. E sad, jel postoje uvjeti za to, ne postoje? Ja mislim da postoje. Da, dobro, govorili smo i o ljudima koji su u poteškoćama i nema i tako dalje. No, prvo, negdje smo i prema kraju emisije, pa možda ovako da možda odgovorimo malo više na to pitanje. Koliko je u svemu tome važna edukacija, dakle to je vjeronauk u školama, znači, ali i od strane roditelja, i možete to onda nam reći kako je u Lasinji sa dolaskom na vjeronauk. I je li su samo veliki blagdani, kao i tu se sad jako puno razgovara, pa evo i mediji za te prigode žele malo više progovoriti o suštini, o vjeri i tako dalje, ili bi to nam morala biti zapravo svaki dan jedna obveza, i kako u ovoj utrci i s vremenom i sa lakomoću prema materijalnoj stvari, da čim više steknemo i ne znamo zapravo kad smo i prebogati kamo s tim i tako dalje. Dakle, kako u tom košmaru, u toj zbrci, ja bih rekao, malo više usmjeriti od tog mladog čovjeka da on, recimo, to je bilo nekada, ja znam kad sam klinac bio, da ne znam, da smo znali u večer moliti ono Anđele Boži, čuvaru mili, tako dalje. Da, ali do toga, ali ja ne čujem niti da mlađi razgovaraju o tome. Dakle, kako tu približiti to? Pa gledajte, ono što mi govorimo i nekako što se proteže kroz cijeli ovaj naš razgovor, važna je obitelj.
Ne može vama škola odgajati dijete. Ne može vama televizija odgajati dijete. Ne može vama crkva odgajati dijete. To su sve neke pomoćne stvari. Znači, crkva vam pomaže u odgoju djeteta. Škola vam pomaže u odgoju djeteta. Ali sve vam polazi od obitelji. To znači, ja mogu nešto govoriti dobro, ali ako to roditelji ne prepoznaju i ne podrže, opet se to sve gubi. Ključna je tu, ajmo reći, uloga obitelji u svemu. I u vjeronauku, i u tumačenju vjere, prenošenja vjere. Gledajte, ako vi ne želite odgajati svoje dijete, u redu, odgojit će ga netko drugi. Nemojmo onda kriviti nekog drugog zašto je vaše dijete, što ja znam, upalo u ovu ovisnost ili u onu ovisnost, pa kako, pa ovako, pa onako. Ključ u odgoju djece je da se posvećuje djeci vrijeme. Problem je taj što vas život tjera da nemate vremena, da morate raditi, da ste na neki način u nekom robovlasničkom odnosu gdje vas se masovno iskorištava, gdje se preko vaših leđa drugi bogate. Sve to se vraća, krug sreće se okreće. Tako da je problem puno kompleksniji, da onda roditelji ne mogu toliko ni vremena posvetiti svojoj djeci i tomu odgoju. I zato onda je i kriza i obitelj i svega što vi... Evo šta, stavim ga u vrtić, pa ga onda odvezem u školu, pa ga onda stavim na trening. Da. I koliko ti onda u stvari komuniciraš sa svojim djetetom? Jesi danas uopće nešto razgovaru s njim? Ne, a kad ti je trening, aha, utoliko. Kad ideš vamo, znači ti skoro neki menadžer upravljaš. A ja iz svog vlastitog iskustva polazim, tvrdim da je tu jako važno koliko vi vremena provedete sa svojom djecom. Recimo da zato je jako važan taj odlazak nedjeljom na svetu misu. Pa lijepo je kad i cjelokupna obitelj ode i nedjeljom u kino. Znači, bitno je da se družimo. I u tom druženju ti upoznaješ. Pa naravno da se može desiti da ti svoje dijete uopće ne poznaješ. Pa to je logično. Kad si s njim, nisi s njim. Nisi s njim. A dajte mi recite, još imamo toliko vremena, zašto mladi, prva pričest, sveta potvrda, jel krizma, i nakon krizme zapravo mladi se gube iz crkve, onda u jednom periodu, obično je to pod kraj srednje škole, to barem ovdje primjećujem u Karlovcu, ide se u crkvu, ali onda se jednostavno mladi udaljuju, barem u ovim urbanim sredinama, u selima, u ruralnim sredinama, vjerojatno to nije toliko izraženo, ali je i tamo. Jel? Gledajte. Bilo bi dobro kad bi svatko polazio od sebe i radio svoj posao savjesno i odgovorno. Tako polazimo i evo, ako mogu reći, malo kritizirat sebe i svoju službu. Ako svećenik ne radi i ne vrši svoju službu savjesno, odgovorno, ako mu nije stalo do vjernika, ako je on više se vodi onom logikom da oni služe njem, a ne on njima, jer temeljna služba svećenika je služenje Bogu i ljudima. I onda tu dolazi do, po meni, dvostrukog problema. Prvi problem je, ajmo reći, što roditelji zakažu i ne svjedoče svojim primjerom djeci. Znači, ako ti dijete ide na prvu pričest, pa ideš i ti svake nedjelje cijela obitelj na misu. Znači, cijela obitelj bi dalje trebala ići na misu. I krizma, i uvijek cijela obitelj. Onda se tu na jedan način, ne može se opet sve svaliti na obitelj. Znači, sad sve polazi od obitelji, pa je uvijek obitelj kriva. Nije uvijek obitelj kriva. Nekad su krivi i svećenici. Jednostavno zato što ti nemaš adekvatnog sadržaja za ponuditi mladima. Pa ne može se rad sa mladima svoditi na nedjeljnu misu.
Znači, ako već imamo nekakvu zajednicu mladih, ako već čovjek razmišlja o tome, ako, mora ti biti stalo. Jednostavno moraš to voliti svim srcem. Jednostavno nije bitno i kad čovjek ostane uvijek možeš naći nekoga. Važno je, recimo, kad čovjek već ima u župi zajednicu mladih. Zajednicu mladih treba voditi netko iz zajednice mladih. A moja služba je da ja pomognem, uskočim, savjetom, bilo čime. Znači, nikad ne navezivati ljude na sebe, ni sebe na ljude, na mjesta, na župe. Znači, uvijek imati tu crtu služenja. I zato odlaze mladi. Pa zato što, šta ja znam, svećenik se ne priprema za propovjed. Pa to bude, evo, čitanje iz živog vrela propovjedi. Ne kažem da se, evo, ne može dogoditi svakom, pa i meni osobno. Znači, stvar je kako čovjek polazi od svoje službe. Po meni su tu dva stupa, obitelj i crkva, svećenik. E sad, kad svećenik već nešto nudi, onda mladi ostaju. Onda nema odlaženja. Ako već imamo nekakve ministranske grupe, ako već imamo neke biblijske grupe čitača, zajednicu mladih ili bilo što od navedenog. Ako se vi trudite, ok, ne paše svima, ali imat ćete jedan krug ljudi. Pa velika je stvar ako makar 10 ljudi, 10 mladih izvedete na dobar put, to je već 10 lijepih obitelji. Znači, ne moram uvijek gledati u nekom kontekstu veličine broja, ali bitno je tu da i mi promišljamo šta mi njima nudimo. To je jako, jako važno. Što ja kao svećenik mogu ponuditi mladima? Kako, mislim, to je, znači, ne možemo i kriviti mlade u tom cijelom slučaju. Znači, svi mi snosimo zajedničku odgovornost i svi se trebamo truditi da stvari promijenimo. Evo, na samom smo kraju emisije, još jedna vaša kratka poruka, sutra svi sveti, preko sutra u četvrtak, dušni dan. Dakle, ovako jedna sažeta poruka, što, kako se mi trebamo držati? Svi sveti, znači, trebamo malo promisliti o našim bližnjima koji su možda isto živjeli svetim obiteljima, svetim životom u našim obiteljima. Možda je neko živio sveto, evo, nečiji djed, baka, roditelj, tata, mama. Ne moraju svi sveti, upravo to je čar toga, da slavimo i znane i neznane svece. Jednostavno malo promisliti o svom životu, o svom pozivu na svetost, jer smo svi pozvani na svetost. Samim krštenjem smo već sveti, tako nas sveti Pavao doživljava i tako on govori u Svetom pismu. Samo što, evo, mi zalutamo na tom putu, trebalo je malo promisliti o tim uzorima. Znači, prepoznat u ljudima ono dobro. Više gledat na nečije kvalitete, na nečije dobre strane, nek tražiti njihove nedostatke. I to je već jedan put ka našoj osobnoj svetosti. Znači, da gledaš u čovjeku i ono božansko i ono ljudsko. I da se trudiš, uvijek da se trudiš biti dobar, da znaš da ti niš ne pada sa neba, nek da dosta ovisi o tvome trudu, o tvome angažmanu, a da ti Bog onda pomaže na tom planu. A što se tiče dušnog dana, glavna poruka je molitva i zahvalnost, znači molitva za naše pokojne, jer to je ono najvrijednije što im možemo dati. Znači, nema ničeg vrijednijeg od toga. Znači, za njihove duše se pomoliti, malo promisliti o svom životu, o svojoj smrtnosti, da ni mi ne znamo kad nas čeka smrt, gdje nas čeka. Znači, malo promisliti o svom životu, možeš preispitati neke stvari, gdje idem, u šta ulažem svoje snage. Evo, u tom kontekstu i naravno uvijek i zahvaliti. Znači, gdje kad molimo za naše pokojne, ali molimo s jednim stavom zahvalnosti za sve ono što su nam dali. A puno su nam toga dali, evo, posebno naši roditelji, djedovi, bake. Evo, jednostavno, zahvali se Bogu što smo ih imali. U
U tom kontekstu, evo, to bi bila moja poruka, možda ne baš najljepše rečena, ali evo... Ali iskreno od srca. Da. Poštovani gledatelji, evo, to bi bilo sve u večerašnjem završnoj točki. Naš gost bio je velečasni Danko Bizjak, župnik iz Lasinje. Sutra su svi sveti, pa onda došli dan, dakle, imamo svi prilike malo i nešto konkretizirati od ovoga što smo čuli večeras. Laku noć svima, ostanite uz program Trend televizije. Thank you.